Možemo li mi se? Gdje je Dunja? Idemo. Znači, ja sam Dunja Jeleć, u koordinaciji sam građanske inicijative U djeci je budućnost. Upravo smo sada predali skupni podnesak za ocjenu zakonitosti Tomaševićeve odluke, koja je izglasana 9.12. na skupštini. Smatramo da odluka je protuzakonita i da nije dobra. Ukidaju se stečena prava roditeljima i odgojiteljima, koji su se odlučili da žele biti roditelji odgojitelji. Znači, dobili su tu ponudu i to su iskoristili. Sada nas doslovce bacaju na državnu ponudnu razinu, na burzu rada, djeca nam nemaju mjesta u vrtićima. Posao, da bi upisali djecu u vrtiće, moramo prvo naći posao. Znači, mjesta znamo da nema, vjerujemo da će sud iza nas brzo reagirati. Zato što se radi o 5800 obitelji, to jest majki i očeva, i preko 21.000 djece koje se sa ovim ukidanjem Tomislav Tomašević doveo u nepovoljan položaj. I kao čovjek koji sam potpisao nekoliko tisuća rješenja roditeljima i odgojiteljima, od prvog dana kada je gradonačelnik Tomašević najavio ukidanje ove mjere, shvatio sam osobno svoju zadaću da budem od pomoći roditeljima i odgojiteljima. Ako vam je poznato, tad sam najavio da ću angažirati odvjetnika koji će biti besplatan za roditelje i odgojitelje. I evo, kao što vidite, danas 320 roditelja je dalo punomoć odvjetnicu koju sam angažirao i rezultat je danas ovaj podnesak koji je predan Visokom upravnom sudu. Ono što je bitno ponoviti da je mjera u ukidanju odluke koju je donijela Gradska skupština u prosincu prošle godine suprotna i statutu Grada Zagreba i zakonu o jedinicama lokalne i područne regionalne samouprave i Ustavu Republike Hrvatske. Tako da je sasvim i nama laicima razvidno očekivati da će Visoki upravni sud poništiti tu odluku. Ono što možemo i danas apelirati da se to učini što je moguće prije, budući da se radi o žurnosti, jer bi posljedice te odluke trebale nastupiti već od 1. svibnja ove godine. Ne treba naglašavati da se radi o desecima tisuća najugroženijih naših sugrađana, prije svega majki, očeva, djece i naravno onih obitelji koje su u svom sastavu, koje su najbrojniji i koje u svom sastavu imaju najviše djece.